dolazi ovdje, tu je popustilo i ovdje. Ali neće nikoga, izdržat će. Ovo ima malo više djeca. Dva, ovo ima malo više. Ovdje ima manje, ovdje ima više. Kad se spusti, vi će... Ovo je malo popisati. Nemoj buć sad treba. Ko sad? Pa jebe, ne. Danas će piti Josip Bertović. Viš kako su oni glasni. Tihomir Bertović. I treći je Milan Salopek. Pravila ove igre su i više nego jasna i jako ugodna. Treba što prije popiti ovu pivu. Tri natjecatelja su na svakoj strani, kao što znate, a pobjednik je ona ekipa koja prva povuče zrak iznad ove pive. Ja mislim da ste dobro objasnili. Dok naši suci to priprema još jednom, moram vas spomenuti da kompletan prihod u današnji tombola ide za ozdravljenje Damira Salopeka. 5 kuna je ovdje tombola, a normalno čekaju vas i nagrade na kraju ovog današnjeg natjecanja. Možemo mi malo popiti, već mi jezik suši. Evo, Pero će se dati znati, jel možemo početi? Počelo je. Nekako mi desmerice držati i za sada. I reći žutu, ostali opet u žurnačeva. Su bili žedni. Nova dva boda za desmerice. To je 8-3. Dečkima točno zavidimo na ovome. Što su pili pivu, no nadam se da ćemo uskoro i mi popiti tu pivu.
Dakle, prije posljednje današnje igre, a to je povlačenje užeta,